Tropski pozdrav iz Fojničke Vreline. Dobrodošli na kulinarski kanal Bosanska kuhinja u veganskom raspoloženju. Ja sam Suzana Lovrić, a današnja zvijezda kuhinje je metvica, poznata još i kao nana, paprena metvica ili menta. Izgleda kako je metvica porijeklom s Dalekog istoka, a koristi se bar 10.000 godina. Najpopularnija i jeste u arapskom svijetu, gdje služi kao glavni začin ponajviše zbog njene osobine rashlađivanja tijela. Inače sadrži visoku količinu mentola koja pomaže u sprječavanju bolesti desni i lošeg daha, a pijenje čaja od metvice općenito pomaže u održavanju oralnog zdravlja. Također smiruje probavni trakt, pospješuje mršavljenje, ublažava stres. Inače, odlično pristaje kao začin u juhama, poput ove naše današnje, zatim u salatama, jelima od povrća, također slasticama i osvježavajućim pićima. Najbolje se slađuje sa povrćem poput graška, krastavaca, rajčica ili recimo sa voćem poput dinje, naranči, ananasa, limuna. Uživajte u gledanju, testirajte, pokušajte, kušajte i uživajte. Dobar tek!